čeka prolaz na 65 sekundi. Mesarić prolazi 400 metara. Sada i Martinović čeka prolaz na 600 metara. Peta disciplina kadeta, noge su već malo teške, cijeli dan 5 disciplina. Ide posljednji krug za Martinovića. Martinović sada pokušava ubrzati. Dukić se bori ovdje, Lučić i Mesarić. Sada će odlučiti o drugom i trećem mjestu. Dukić i Mesarić. Mesarić ide napred. U cilju Sergej Martinović sa Cetinja iza konkurencije. Rezultat bit će 2.24.0. U ritmu točno, evo 3 minute po kilometru. 2.24. Čestitke Sergeju Martinoviću. Krenuo pobjedom na preponama, je završio 800 metara. Leo Mesarić drugi, negdje na 2.37. I čestitke Marinu Lučiću, evo, koji će završiti utrku na 800 metara. Lučić negdje na 2.54, čekat ćemo i službene rezultate prije starta druge skupine, na treća skupina će biti borba za medalje. U drugoj skupini prijavljeni su Juraj Filipčić, Lovro Debel, Lovro Starčin, Šimon Jukić, Lino Plenjak i Matej Belas. Čekamo start druge skupine. Filipčić, Debel, Starčin, Jukić, Plenjak, Belas, Mladost, Agam, Sloboda, Međimurje i Dinamo Zrinjevac. Čekamo start ove skupine gdje imamo 6 trkača. U prvoj stazi Filipčić, Debel, Juraj Lovro, Mladost i Agam. U drugoj stazi Starčin, Jukić, Lovro i Šimon za Slobodu, Varaždin i Agam. I u četvrtoj Matej Belas za Dinamo Zrinjevac. Startala je utrka, ovo će čini se biti brža napred, ide odmah Juraj Filipčić, vidjet ćemo, vidjeli smo tamo Lučića kako je prošao prvi krug ispod 29, nije se pokazalo kao dobra taktika, ali bez kompromisno krenuo
Jure Filipčić, na drugom mjestu je Belas, na trećem predstavnik Agrana, vidjet ćemo prolaz Filipčića, 200 metara, 20 sekundi, Belas i sa brojem 105 je to Šimon Jukić, prolaze negdje na 30, sada ćemo vidjeti koliko ostalo snage, s obzirom da su to kadeti, to je njihova peta disciplina danas i dalje Filipčić drži prvo mjesto za mladost sa brojem 230, a tamo još trče Belas Jukić, te Demel Stančin i Lino Plevnjak za Međimurje. Prolazak na 400 metara, 62 sekunde, Belas i Jukić na 65. Sada kreće potjera ovdje na 103, trči Lovro Demel, za njega je Stančin, pa Lino Plevnjak. Stančin je bio dobar u Visu, Visaši su odlično i dobri srednje proglaši, vidjet ćemo koliko može Stančin koji sada napada trkače ispred sebe, tamo zajednički kreću Belas i Jukić u lov na Filipčića, dalje ne da, i do promjene Belas kreće napred i Jukić, Belas i Jukić, počinje završnica, Belas kreće odmah prvi 200 metara, Jukić na drugom mjestu, Filipčić na trećem, Stančin četvrti, Demel peti, Lino Plevnjak šesti. Zanimljiva borba, Belas Jukić, još 100 metara do cilja, vidjet ćemo 2.24 trkač izvan konkurencije, ovo će biti rezultat, čini se bolji za konkurenciju, Belas ide do kraja, zadnji mazinovac Jukić je na drugom mjestu i Belas pobjeđuje 2.16.69, evo i Belasa, evo Filipčić koji je povukao prvi krug, pa Stančin, Demel, Lino Čer i Lino Plevnjak, a jedan pljesak, evo za kadete, njihova peta disciplina, evo završili su kao što završavaju i svi više bojci ovim masovnim padanjem i naravno čestitanje jedan drug na sjajnoj borbi prvog dana više boja, njih očekuje podjela medalja, a za medalje ćemo saznati sve nakon posljednje utrke, a rezultati izlaze evo na velikom semaforu. U posljednjoj skupini trče Marko Šustek za Agran, Niki Plevnjak za Međimurje Čakovec, Mihajl Mistrić za Slobodu Varaždin, Jeron Široka za Zagreb, Dorijan Jurašić za Zadar i Roko Juraga za Zagreb. Tu se sad odlučuje o medaljama, a vidjet ćemo 2.16.69 je vodeći rezultat Mateja Belasa, pobjednika druge skupine. U prvoj stazi startat će Marko Šustek i Niki Plevnjak za Agran i Međimurje. U drugoj stazi Mihajl Mistrić, Jeron Široka za Slobodu Varaždin i Zagreb. U trećoj stazi bit će Dorijan Jurašić za Zadar, a u četvrtoj Roko Juraga za Zagreb.
28 sekundi za Šusteka, Mestić drugi, 3-5-1 je treći, to je Vjeron Široka, Juraga koji je odličan bio u Visu, tu je i Viki Pletnjak za Međimurje Čakovec i Dorijan Jurešić, također odličan i Saša, oni se drže tamo 4., 5. i 6. mjesta, vjerovatno su izračunali koliko im treba utrka, a Šustek ide naprijed odličan da bude pobjednik ukupni na 800 metara. Šustek prolazi na 60 sekundi, 400 metara, još 2 kruga do cilja. Drugo mjesto dalje drži Mihael Mestić, ali sada dolazi do promjene. Ovdje ide 3-5-1 napred, Vjeron Široka je krenuo na drugo mjesto, kreće i Dorijan Jurešić za Zadar, a još ovdje trče Juraga i Viki Pletnjak na 5. i 6. mjestu. Šustek sada ima prolaz na 600 metara. Marko Šustek, sjajna utrka za njega, 1.35, prošao je 600 metara. Sada ga očekuje posljednji krug, posljednji 150, zvono će zazvoniti sada i za ostale trkače Široka, Meštrić, Jurešić, Juraga i Niko Pletnjak. Sad lijeva borba, a Šustek je već 50 metara do cilja, 2.16 trčuje Velas, ovo će biti, čini se, brža utrka i Šustek će biti ukupni pobjednik utrke na 800 metara, 2.11.90. 2.11.90 za Marka Šusteka, vidjet ćemo koliko to nosi bodova, a tamo počinje borba. Jurešić je odlučio krenuti, pa možda čak i na drugo mjesto, evo koliko još ima snage, ali ne da se ovdje ipak Široka treći, Jurešić drugi, Roko Juraga se probi na 4. mjesto, Mešić 5. i 6. će biti Viki Pletnjak. Evo, pljesak i za ovu najjaču skupinu, ovim je završeno natjecanje u trčanju, ostaje sada samo utrke, odnosno discipline za limačice, odnosno za limače, kuga za limačice i vis za mlađe juniore i starije juniore. Ako su nam u međuvremenu dostupni juniorke za proglašenje, također čekamo i ukupne rezultate petovoj HD3, pa ćemo također kad bude spremno pozvati na podjelu medalja, dakle na kraju će se podijeliti medalje limačima i limačicama. Šustek, evo za 2.11.88.
Nastavlja se vis mlađi juniori i juniori. Kod juniora Duje Jelavić 150. Tim Mešković je skočio 8 rekord na 147. Mihael Prelesnik još čeka svoj red u skoku vis. A kod mlađih juniora Gabriel Leoničević 8 rekord 156 iz prve, Marko Zrnić 156 iz prve. Sa brojem 241 je Marko Sikirić za mlado skakla, a sa brojem 121 za juniore skače Duje Jelavić, koji sad ide na 156. Duje Jelavić, a Split, a kuglu bacaju Limači. Nakon prve serije još ima bacati, čini se, Josip Juro za mladost i Niko Habunik za Sveti Vit Vrbovec. Tu još počela je druga serija, u kugli trenutno vodi Benjamin Gojko Sarač, Mosevna Kutina sa 8.65 ispred Lovra Suzića, 7.36 i Valtera Borbergera iz Zagreba 6.78, Filip Dobrović je bacio 6.40, a Josip Horvat iz Dinamo 6.30, Duje Stani Zas 6.27. Pokušaj Marka Sikirića na 156. Treći pokušaj za Sikirića u skoku vis. Čekamo i konačne rezultate za kadete na 800 metara. Na 800 metara kadeti 704 boda je dobio Marko Šustek, koji je skupio 2501 bod i treće mjesto. Drugo mjesto drži Dorijan Jurešić, a sada sa 2710 bodova, a prvo mjesto Roko Juraga za Zagreb, koji je dobio 652 boda na 800 metara, 2819 bodova. Bela se onom pobjedom probio na četvrto mjesto ukupnog podeka sa 2407 bodova. Peti je Jeron Širok za Zagreb, 2406, evo jedan bod razlike samo, tako da bilo je zanimljivo i kod kadeta gdje čekamo i službene potvrde za podjelu medalja. Dakle, moramo još podijeliti juniorkama i kadetima u petoboju, a na kraju Limač i Limačica u troboju. Pratimo vis i kuglu za Limače, koja je već u drugoj seriji, i dalje Sarač prvi, Suzić drugi, Borberger treći. Počela je druga serija. Ide Gabriel Leoničević, skok u vis, prvi pokušaj na 159. To su nam mlađi juniori koji su bacali kuglu 5 kg, gdje je pobjedio Šuman koji vodi sa 2029 bodova ispred Zrnića 1803, Tonija Dukića. Dakle, Šuman, Zrnić, Dukić je poredak, četvrti Leoničević, 1.484 i Sikirić 1.203, to je poredak petorice mlađih juniora. Nakon kugle
Uspješno preskočio Sikirić sada na 166, sada ide Letica 163, jel? 162, evo na 159, Gabriel Miličević, prvi će napasti 162, Limači i dalje su na kugli, čekaju onda dane zajedno sa Limačicama u 20 sati. Što se tiče revisa, dakle Miličević je krenuo na 138 eura, na 162, sve iz prve, Sikrić iz treće, a Zrnić iz prve 159, još nije skakao Šumak i Dukić, kojima je to jača disciplina ovog mlađe juniorskog i juniorskog sedmoboja. Benjamin Gojko Sarać iz Moslavine Kutine u drugoj seriji bacio 8.37, ostaje bolje bacanje 8.65, Lovro Sužić drugi, 7.36, čeka drugu seriju, Valter Vorberg je treći, također čeka drugi hitac, kao i Filip Dobrović. Josip Horvatić ima je neispravan hitac u drugoj seriji, tako da traje druga disciplina, ide Zrnić, Marko, 162 iz prve. Odličan daljaš, sprinter preponaš, evo i dobar visaš, sutra nastavak na preponama, motka i 1000 metara, a ide sada Marko Sikirić na 162 sa brojem 241. Na visu. Uspio sam preskok, Šumak otvara sa 162. Pobjednik kugle. Prepona, a sada ide Duje Jelavić. Jelavić tu lakoćom preskače, nastavlja se Limači. Gabriel Miličević čini se da je spreman sa brojem 121. Kvarnera iz Rijeke tamo baca kuglu, za Kvarner Rijeku baca i Filip Dobrović, Lovro Sužić drži drugo mjesto, Dobrović peto. Vidjet ćemo sada poredak Gabriel Kukina, Malon, Maraton 25, Varaždin napravio se na četvrto mjesto, Hrcem od 6.55 u drugoj seriji. Vorberg, Sužić i Gojko Sarać i dalje su na prva tri mjesta.
Evo imamo obavijest za trenere odlukom sudaca i tehničkog delegata kada završi kugla za limače, odmah idu limačice unutra, dakle na kugli idu limačice s obzirom da su imale pauzu pa mogu krenuti sa zagrijavanjem na natjecanje, a limači idu na dan, ali neće dok se zagriju imaju pola sata, dakle negdje oko 19:15 bi mogle početi skakati u dalj limači posebnu disciplinu, pa molimo sve natjecatelje, sve trenere koji imaju limače i limačiće da vode računa da ne moraju čekati onih 20 sati da počne posljednja njihova disciplina, nego će krenuti i gotovo sat vremena ranije, dakle suci će pozvati limačice na bacanje kugle, a limače u skoku dalje. Mi čekamo završetak visa i rezultate konačne za kadete za proglašenje. Letica u visini skoku vis 165. Rezultati petoboja službene, dakle za proglašenje Roko Jurana Zagreb, Dorijan Jurešić Zadar i Marko Šustek Agram. Dakle, i neko od trenera Zagreba, Juran je pobjedio sa 2819 bodova, Dorijan Jurešić 2710, a Marko Šustek je skupio 2501. Petoboj kadeti. Također junior Kemija Perlić i Nevija Ana Medić, također za proglašenje kada budu spremni. Mi pratimo sada Marka Zrnića, prvi pokušaj za skakača slobode iz Varaždina, 165. U sljedeće korekcije trenera, malo greška u samom ulasku na leticu, a vidjet ćemo ovdje Ovničevića, Marka Sikerića, Dukića i Šumaka. Mlađi junior Marko Sikerić. Toni Dukić, mlađi junior broj 229 i on preskače 165. Ide se sada u juniorsku konkurenciju, tu je Jelavić, skok u vis, a tamo počela je treća serija, Teo Rumić iz Aska bacio svoj rekord 5.15 u bacanju kugle. 5.43 bacio je Mauro Turković, on ostaje na 4.70, a trojica sada došli do promjene i dalje vodi Benjamin Gojko Sarač, 8.65, Lobo Sučić 7.96, a Duje Stanić iz Aska probio se na treće mjesto s osvojim rekordom 6.80. Ovničević pa Zrnić, sljedeći dvojac na 165 u visu. Ovničević je uspio u drugom pokušaju, vidjet ćemo Marka Zrnića, sloboda Varaždina, drugi pokušaj na 165. Disciplina koja nosi puno bodova. Sutra početuje još 3 discipline, nastavlja se bacanje kugle, umeđu vremenu je bacio i Roko Borovac za Bjelovar
trenutno na 26. mjestu. Ovo je bio bolji pokušaj Zrnića, ali ostaće još jedan pokušaj, vidjet ćemo sada Marka Sitinića za mladost. Igor Jakovac je čini se bacio, vidjet ćemo za Dinamo Žinjevac, ali trenutno 21. sa 4.68. Kugla 2 kile. Gabriel Kukina od Malunije je sada došao na treće mjesto, 7.16 je bacio u trećoj seriji i probio se među 3 najbolja. Gabriel Kukina Balun iz Maraton kluba 95 Varaždin. A sa brojem 108 bacio je Viktor Slogan koji drži treće 16. mjesto, trenutno sa 5.54. Posljednji pokušaj za Gabriela Ovničevića, Slavonija Žitosik. Ostaje Ovničević na 162, posljednji pokušaj za Zrnića. A tamo pitac za Vida Grabara, Maraton 95. Sa brojem 205, 4.97 je bacio u drugoj seriji Vid Grabar. Sada čeka svoj rezultat, ulazi predstavnik Agrama, Rimač u bacanu kugle. Za Agrama kugu bacaju Vizan Mirović, Viktor Slogan i Marine Koleda. Ide Marko Zrnić, treći pokušaj, 165. I sada ima Zrnić u trećem pokušaju 165, evo, vidjet ćemo nastavak i Marta i na većim visinama, dosta bodova za Zrnića koji drži tu drugo mjesto iza vodećeg Šumaka. Šumak sada još uvijek propušta, ali ide na 241 Marko Sikinić. Ovo je bio hitac, čini se Benjamina Gojka Sarača, Mosovina Kutina vodećeg sa 8.65. Čeka se posljednje mjerenje za vodećeg Sarača. Gojko Sarač, Suzić, Kukina, Balun su na prva 3 mjesta. Letvica se digla za još 3 cm na 168. Vidjet ćemo sada nastavak i posljednje. Petar Ban je bacio za Bjelovar, 5.61, trenutno 14. mjesto. Petar je druga Ban iz Bjelovara, 13.14, 5.73, 5.61. Baca predstavnik Slobode iz Varaždina. Za Slobodu baca Vanja Hleb, koji ima 4.08, a ide Marko Zrnić. Pokušaj na 168. Lukaš Đurović također baca za Slobodu Varaždin, a predstavnik Zagreba Niko Najbolj baca 4.6. Valter Vorberger koji ima 6.78, trenutno 6. mjesto. Gojko Sarač je završio s Nicem 8.65, drugi je Lovro Suzić 7.96, treći Kukina Balun 7.16, Mirza Demirović Agram 4.
7:08, probio se na 4. mjesto, baca čakrama Mirza Demirović. Idu sada pokušaj ovdje na 168. Dukić, puni zalet na 168. Predstavljen Dinamo Zidnice u bacanju kugle. Josip Horvat je trenutno 9. sa 6:30, on je završio. Aleksandar Skenderija ima 6:02 na 11. mjestu. Mateo Orečić 5:28 na 17. mjestu. Igor Jankovac 22. sa 4:68. Mihajl Kukina Malun završio je sa 4:64. Drugi pokušaj na 168. Spreman je Marko Zrnić, sad slobodno iz Varaždina, drugi pokušaj 168. Ima Zrnić iz drugog pokušaja, evo, tu je i trener Koščak, tu je i Roko Farkaš koji govori, evo, da ima tu visinu. Junior seniori su završili, a mlađi juniori također imaju 7. boj, sutra iščekaju prepone, motka i najdraža disciplina 1000 metara za kraj. Igor Šumak i 168. Evo, Limači koji su završili mogu početi mjeriti dalje, nakon toga ide dalje, a Limačice onda idu odmah, suci će ih pozvati niz 42, 3 serije u bacanju kugle, Limačice, početak negdje oko 19 sati, tako da ipak stignu 3 onih predviđenih 20 sati s obzirom na veliki broj prijava. Za Adam baca posljednju seriju Limača, a visina je na 171. Vidjet ćemo, tu su Šumak, Dukić i tu počinje i prelesnik za Jasenovac. Zanimljiva borba kod mlađih juniora. Zrnić pa Šumak kreće na 171. Ajmo, sve ponovi, samo obrat, nabijače. Bili dobro je za hladna kugla. Tu su još i Roko Šalov za hladne. Još mora bacati Vanja Klep za Slobodu Varaždin. Šalov, Dobrović, Orlene, Stanić i Lodo Suzić, koji drži drugo mjesto sa 7.96. Vodi i dalje Benjamin Gojko Stvaranić, Oslavena Kutina 8.65. 171, idu prvi pokušaj i da vidimo Igora Šumaka, Vlado Zagreb. A baca Duje Stanić, Zask. Stanić je trenutno 5. sa 6.80 u bacanju kugle. I Šumak iz prve, 171.
171. A preskače i Toni Dukić, dakle dvojica pisaša, ali sve to gleda još prevesti koji mora izaći na zaletnište. Tamo za Zagrebaca Valter Borberger čini se, koji je sada na 6. mjestu. Borberger baca s mjesta. I vidjet ćemo koliko će to biti daleko. Još imamo rezultate pričekati za Šalova, Dobrovića, Borbergera. Suzić bacio 7.99, ali dalje drugi, Duje Staniš treći 7.27, Kupina Balun 7.16, Demirović 7.08. Čeka se rezultat Valtera Borbergera i baca ovdje za slobodu Varaždin sada Vanja Flebel. Marko Šustek za dodjelu kadete, Marko Šustek, Agram Zrnić, 171. Također malo falilo, ali 165 iz treće, 168 iz treće, možda uspije 171, vidjet ćemo, imat će još pokušaja, tamo je bacio sada kuglu Šalov Roko. I sada čini se još Filip Dobrović i završit će kugla Limači, idu na dan, a kuglu će sada bacati Limačice. Nakon što malo zagriju, pa će početi 3 serije za Limačice. Ne mora menjima prelaziti prema lesici, nema to raditi. Samo nije primarati. Ajmo Marko! Kreće